jer smo o tim kriterijima i razgovarali na sastanku. Znači, oni su isto tako bili upoznati s nekim kriterijima, primjerice proširenje terasa na uštre parkirnih mjesta je nešto što ne možemo više raditi u gradu Zagrebu. Parkirnih mjesta nema dovoljno niti u jednoj gradskoj četvrti, a kamoli u centru grada, gdje je najveći zapravo, naravno, interes ugostitelja da se šire terase. Isto tako na uštrb nekakvih zelenih površina, osim nekim iznimkama. Znači, postoji dosta kriterija, oni su komunicirani udruzi ugostitelja i njihovim predstavnicima i to je samo još jedan u nizu sastanaka na kojima ćemo tu komunikaciju naprijediti. Jer moram isto tako reći, znate da koje terase su i dalje nešto što smo produžili, znači razumijemo cijelu epidemiološku situaciju koja utječe na posao ugostitelja. Moram reći da ove isto tako staklene zapravo stjenke kojima su zatvorene terase je isto nešto što toleriramo, iako to nije napravljeno u skladu sa dozvolama, s obzirom na cijelu situaciju, tako da ima dosta stvari koje smo se dogovorili da ćemo postepeno rješavati, kako vjerujemo da će stati ova pandemija i kako će, vjerujem, onda ugostitelji stati više na noge. Tako da o svim tim stvarima razgovaramo. Što se tiče vatrogasnih puteva, tu je jasno nekakav dogovor napravljen, znači oni moraju biti 5,5 metara sa svake strane ulice od fasada, ne smije biti nikakvih fiksnih elementa terase, međutim mogu biti laki stolovi i stolice na prostoru od 3,3 metra do 5,5 kako bi ipak na neki način, ajmo reći, imali neki kompromis. A da u isto vrijeme poštujemo pravilnik koji nije tako bez veze, nego jednostavno postoji zato da bi vatrogasna vozila u centru grada u tim ulicama pješačke zone mogla pristupiti u slučaju požara. Tako da je to svima bilo u interesu, našli smo rješenje, dali smo određeni rok koji čini mi se da ističe ovaj tjedan, da se prilagodi tom dogovoru, a s druge strane i da se ponovno podnesu zahtjev kako bi po tim zahtjevima riješili. Očekujemo da će Ministarstvo unutarnjih poslova, nadamo se, dati onda pozitivno mišljenje nakon što se to napravi, jer znate da je cijela priča i krenula zbog negativnih mišljenja Ministarstva unutarnjih poslova.